kao izaslanik Američke akademije, American Academy of Hospitality, gospodin Bandić prije 2 mjeseca je dobio Five Star Diamond Award, koji je jedan od najuspješnijih gradonačelnika svijeta. Tu nagradu ima samo gospodin Bloomberg iz New Yorka i on. I tko ne bi podržao gospodina Bandića kad je od grada napravio nešto? Ja živim u Zagrebu sada preko 7-8 godina, promjene su fantastične. Mi ga obožavamo i radi kao i mi. Mi radimo 24 sata, on radi 26 sati, evo zato.